Dani prvog hrvatskog piva i ove godine održavaju se u gradu na Dravi. Sinoć su svečano otvoreni, a zahvaljujući njima sve do nedjelje Osječani će moći uživati u dobroj glazbi, pivu, ali i doznati ponešto o pivskoj povijesti. Osijek je grad piva i naravno da smo zato odlučili mi turistički vodiči iz udruge Putovanja Slavonijom ponuditi našim Osječanima i gostima da grad upoznaju upravo kroz priču o pivu, o pivarstvu, o poznatim pivopijama u Osijeku. Bilo ih je od razbojnika do biskupa, evo, u društvu sa mnom kao vodičem i u društvu moje kolegice Adriane i uz odlične slane perece, uz vožnju konjskom zapregom. Evo, dođite svi i upoznajte Osijek kao grad prvog hrvatskog piva. Pivarske šetnje svakog dana kreću ispred broda restorana Galija u 17 sati, a upravo na Galiji do nedjelje se mogu kušati i brojna pivarska tradicionalna jela, naravno uz nezaobilazno osječko. Osim u šetnji, zabavno je bilo i u pivarskom tramvaju, gdje je održan parti uz DJ-a. A ništa manje veselo nije bilo ni u pivarskom šatoru smještenom kod osječkih katakombi, gdje Osječane i njihove goste sinoć zabavljao Slavonija Band. Za sve one koji su sudjelovali i žele sudjelovati u pivarskim danima, osigurana je i besplatna autobusna linija. I to svakog dana od 20.30 do 2 sata i ponoći. Ali ono što će mnoge zasigurno najviše razveseliti, sretni sati, u vremenu od 18 do 20 sati, kada će se za jedno osječko pivo od pola litre drugo dobiti gratis. No tu je još jedna novost. Svi posjetitelji dana prvog hrvatskog piva moći će probati filtrirano i nepasterizirano pivo, ali i po prvi puta posjetiti otvorene dane osječke pivovare, koji će moći obići svakoga dana u vremenu od 10 do 14 sati. A nakon što su sinoć mogli uživati u Slavonija Bendu u šatoru, do nedjelje za sve one željne dobrog piva, ali i glazbe, zasvirat će i džentlmeni gazde Slavonske Lole i Zvona.